Crna zob. Žuta zob. Mljeveni kukuruz. Pšenica i različita mješavina kukuruza i ostaloga, sve to možete kupiti na stočnom placu. Na njemu prodaju proizvođači stočne hrane iz cijele Hrvatske. Denis Jurić dolazi iz Koprivnice, gdje ima OPG. Ponuda mu je bogata, ima s čim nahraniti svaku domaću životinju, ali kupaca je malo. Sve manje se bave proizvodnjom i svi se baziraju na trgovačke centre, znači da se kupuje u trgovačkim centrima uvozna hrana, a sve manje domaća. Evo dakle, koja je vaša poruka u tom smislu? Pa nek ljudi se vrate opet na sajmove i na tržnice. A do tada Denis razmišlja prodavati sa svog OPG-a, jer odlazak po sajmovima ga skupo košta. Prodajno mjesto je 170 kuna, a uključujući gorivo, trošak se u jednom danu penje i na 1000 kuna. Predrag Rajnović u Goricu dolazi iz Virovitice. On je siguran da će to činiti i dalje, jer na sajmu svoje proizvode može naplatiti odmah, što inače baš i nije slučaj. Kako se s kojom firmom posluje? Imate od mjesec dana do tri mjeseca. I pretežno se uvijek nude neke kompenzacije, malo isplate u keša. Danas vi ne možete sve poplaćati sa ovim proizvodima. Jel, plaća se sa gotovinom od struje, goriva i svih ovi drugi stvari što moraš platiti, mirovinsko, zdravstvo i sve ostalo. Jel. Proizvođači stočne hrane ističu kako su im najvjerniji kupci upravo u Gorici, i to naši mali poljoprivrednici. Stalne kupce na sajmištu u Kurilovcu imaju i ovi prodavači voća i povrća. Tu dođem kupi domaće jabuke. I od kud su te jabuke? Pa pretpostavljam iz Hrvatske. Jer vi to vjerujete? Ja vjerujem. Koja sorta? Pink Lady. Po kojoj cijeni ste kupili jabuke? Pa povoljno, ja mislim, koliko? 4 kune. Katica Veselić smatra kako bi po tržnicama i sajmovima trebala uvijek biti jedna osoba koja će kontrolirati porijeklo namirnica. I domaći proizvodi se poznaju, to se prepoznaje, i mora biti jedan čovjek koji vidi da je to ovoga domaće, i nek narod jede tu domaću hranu. A kako danas jede? Kako danas jede? Ha, ono kaj si ko kupi, razmete. A konkretno, kako se vi hranite? Ja kako se hranim, isključivo s domaćim. Tu i tam prikupim kad mi opali ili suša ili ovoga, tuča i takve stvari, ali isključivo sa domaćom hranom. Gdje proizvodite? Pa evo tu u Kurilovcu. Pa i sada imam pajcike. Imate pajcike? Pa naravno da imam. I koljem i patke, i patke sam 3 sada poklala, razmete. Ali ja bih mogla još ovak sa zglobovima, razmete, i uz pripomoć svoje omladine, ja bih mogla proizvesti da se i drugih nekoliko ovoga hrani, vas mladih, a ne da trčite samo po tim trgovačkim lancima i tim pesticidima.